Ljudi u Slavoniji i Baranji jesu svjesni da su žrtve lopovske politike, Sanaderove HDZ-ovske vlasti i nesposobne politike ove Milanovićeve kukuriku vlasti. Ali se ne žele pomiriti i nemamo se pravo miriti sa tom situacijom, niti zbog nas, ali niti zbog naše djece, naše unučadi i generacija koje dolaze iza nas. Nema bogate Hrvatske bez bogate Slavonije. Nema bogate Hrvatske bez bogatog seljaka. Mi znamo kako ćemo rješavati stvarne probleme hrvatske poljoprivrede. Budimo ključ uspjeha Republike Hrvatske. Budimo ključ uspjeha naše Slavonije i Baranje. Budimo svoji na svome i borimo se za svoj dom. I siguran sam da ćemo vrlo brzo vidjeti kako će naša Slavonija, naš zavičaj izniknuti iz ovoga pepela u kojemu se danas nalazi, ali zbog toga idemo svi snažno i hrabro i ustrajno kao do sada i još više nego do sada boriti se za svoju domovinu, za svoj zavičaj i za svoj dom. Evo koristim ovu priliku da demantiram Ivu Josipovića, bivšeg hrvatskog predsjednika, onu lignju, kako ga narod popularno zove, koji je danas rekao da HDSSB igra skrivenu igru i da će podržati Zorana Milanovića i SDP-ovu koaliciju nakon sljedećih parlamentarnih izbora. To je jednostavno podmukla lignjina laž i to se dogoditi neće. HDSSB ide u koaliciju sa slavonsko-baranjskim narodom, sa slavonsko-baranjskim čovjekom, ne ide u koaliciju niti sa lijevima, niti sa desnima i nije vodio, niti vodi, a niti će voditi bilo kakove razgovore i sa jednima i sa drugima dok ne prođe izborni ciklus, dok se ne provedu parlamentarni izbori 8. studenog. I tek tada ćemo sjesti sa onim koji dobije mandat predsjednice Republike, razgovarati o uvjetima naše participacije u budućoj vladi. Mi smo promatrali i jedne i druge punih 25 godina. Promatrali smo i HDZ i SDP kako rade i gdje greše. Mi ne želimo činiti greške koje su činili oni, mi želimo raditi na dobrobit svih slavonsko-baranjskih ljudi, na dobrobit našega zavičaja i na dobrobit cijele Republike Hrvatske. Zovi, samo zovi, sliče, sokovi, zaveži.